Pa i ovaj proces koji je i po meni sasvim prirodan i normalan, jer mnoge stranke nakon izbora pristupe najprije samoj sebi i revidiraju sve ono što se u parlamentarnom smislu, unutarstranačkom događalo, rezultati i kako se što bolje spremati za cikluse koji su pred nama. Pred nama su dva bitna ciklusa, to je predsjednički izbori i prije svega oni bitni lokalni izbori na proljeće. Prema tome, dobar dio ste ovdje čuli. Ja ću reći sljedeći. Da, ja svoje prijateljstvo nikad nisam krio sa gospodinom Ivanom Penavom i onda kad smo bili u jednoj stranci, uvijek smo znali gdje je ko i na kojoj liniji kako ko diše. Ali to ne znači da ne uvažavamo različitost mišljenja i različitosti ideja i pogleda na trenutno stanje i vodstva, ali i upravljanja strankom. Jedno je reći svoje mišljenje, reći prijedlog, predstaviti program, a jedno je služiti se u ovako kratkom, zbijenom vremenu takvim podlim konstrukcijama, takvim uvredama, takvim poniženjima, takvim omalovažavanjima. Moram priznati da sam više očekivao da će ljevica ili oni koji su nam stvarni politički pod navodnicima neprijatelji zasukati rukave, izvući nekakve koje kakve priče, ali nisam iskreno očekivao da ćemo mi u jednom po nama demokratskom unutarstranačkom procesu doživjeti ovo što se danas i ovih dana sve skupa valja.